Dobar dan. Ne želim vas zadržavati. Htio bih razgovarati s vašim mužem. Predstava Balon nastala prema tekstu gospodina Mate Matišića je 11. predstava amaterskog kazališta Gospić koje djeluje evo 2013. godine. Ej, Bog. Molim te, ne diraj me, smrdiš! Di si bio? Predstava u kojoj ćemo vidjeti 6 glumaca, dakle 6 likova koji će se pokazati u 8 različitih glumačkih rola. Dobar dan! Dobar dan. Ja sam viši policijski inspektor Dragutin Vrljić. Trebao bih s vama službeno razgovarati. Riječ je o jednoj drami, o jednoj životnoj situaciji koja prolazi različite suvremene, rekli bismo, teme koje se isprepliču u svakodnevnim životima i naši glumci, dakle jedna dobra glumačka postava, pokazat će jednu novu, sasvim drukčiju predstavu nego što je bila do sada. O, evo meni moje ženice, o Luce moja, ovo ti je Don Lovro, moj spasitelj. Pozivam sve gledatelje, sve one koji već dugi niz godina prate rad amaterskog kazališta, neka 20. travnja u 20 sati dođu u dvoranu Pučkog otvorenog učilišta i budu naši vjerni gledatelji kao i do sada.